Pozdrav svima, u današnjem klipu pokazat ću vam kako izgledaju svećice koje nisu ispravne. Znači ovo su svećice koje se koriste za Fiat Punto, 1200 kubika, 8 ventila. Ja sam sa njima prešao preko 40.000 km. Ovako izgledaju svećice nakon 40.000 koje su ispravne. Znači ispravna od 4 svećice, 3 su bile, da kažem, u solidnom stanju, dok je 4. bila u lošijem stanju, što se može vidjeti iz ove korozije ovdje ispod. Znači, tako izgleda kada svećica više nije dobra. Da bi vam auto radio kako valja, menjajte svećice na 20 do 30.000 km. Možete i na više, ali moj vam je savjet da ne čekate previše. Znači da ne bude to na 60-70.000. Može, ali što češće zamenite na 20-30.000, to će vam biti auto bolji. Pozdrav!